Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Nakon što je u srpnju potpisan ugovor o izradi studijsko-projektne dokumentacije za izgradnju Centra za gospodarenje otpadom Zagreb, detalji projekta predstavljeni su javnosti. Njegova ukupna vrijednost je 30 milijuna kuna, od čega će 25,5 milijuna kuna sufinancirati Europska unija putem kohezijskog fonda. Prvi otpad u njega ćemo, prema procjenama, odvoziti tek 2025. godine. Zagrebački centar za gospodarenje otpadom dokaz je da Zagreb pa i Hrvatska idu u korak s Europom kada je riječ o uspostavi sustava gospodarenja otpadom. Poruka je upućena s predstavljanja projekta izrada studijsko-projektne dokumentacije za izgradnju spomenutog centra. Jedan drugi podatak, onaj o rokovima njegove izgradnje, pokazuje da ta konstatacija baš i ne stoji. Ja bih rekao da smo mi na pravom putu, možda malo kasnimo. Znači mi... Možda ono što se dešavalo u prošlosti pa su mijenjali smjerove, mi imamo sad plan gospodarenja otpadom, mi imamo zacrtane datume, zacrtane ciljeve i mi smo u okviru tog plana. Vjesnik je lokacija definirana prostornim planom grada Zagreba, to je lokacija na kojoj će biti centar za gospodarenje otpadom. Izrada dokumentacije podrazumijeva izradu studije izvedivosti, studije utjecaja na okoliš, idejnog te glavnog projekta, a sve će to u najvećem dijelu financirati Europska unija. Od 30 milijuna, čak 25 milijuna i 500 tisuća kuna stići će iz kohezijskog fonda. Koja će se pak tehnologija koristiti u radu centra, pokazat će studija. Zagradit ćemo postrojenje u koje će se dovoziti ostatni dio miješanog komunalnog otpada. Znači, mi znamo da u gradu i županiji godine se proizvede 410 tisuća tona miješanog komunalnog otpada. Sukladno odluci vlade, kapaciteta ovog centra je 180 tisuća tona. Znači, mora se provesti primarna selekcija, mora se napraviti odvajanje i ono što se ne može odvojiti, to dolazi u centar na obradu. Sustav gospodarenja otpadom, ističe glavna stručnjakinja projekta, mora biti cjelovit. To pretpostavlja ne samo odvojeno prikupljanje otpada, već i ponovnu uporabu te smanjenje nastanka otpada. Međutim, isto tako da uvijek ostaje količina otpada koja se mora u konačnici obraditi, koja se ne može do kraja iskoristiti. Znači, onaj ostatak koji ne odvojimo zasebno. Da svaka od komponenti koje odvojimo zasebno, pa tako i onaj ostatni otpad, mora ići na dodatne obrade. Ovisno vrsti otpada može se iskoristiti vrijedna sirovina više ili manje, ovisi o vrsti otpada. Realizacija projekta izgradnje ovakvog centra jako dugo traje. Procjene govore da će izgradnja trajati minimalno 5 godina, a u slučaju primjerice promjene lokacije postrojenja, rokovi će se produžiti za 3 godine. Upravo je predviđena lokacija sporna za okolišne udruge, no ne i za prvog čovjeka grada. I na koncu tri rečenice da smo na pravom putu. Prva rečenica da smo na pravom putu jer neki prosvjeduju na izlazu, vidio sam. Čiji neko prosvjeduje, jer uvijek ima u demokraciji oni koji prosvjeduju, a ima oni koji delaju. Mi ćemo delati, oni će prosvjedovati. Njima je demokratsko pravo da prosvjeduju, a mi da delamo. Nijedan projekt u Zagrebu značajan, ovaj projekt označaja i za državu i grad Zagreb. U centru će se uz otpad s područja Zagreba zbrinjavati i onaj iz Zagrebačke županije. Postignut je sporazum između grada Zagreba, Centra za gospodarenje otpad Zagreb i Zagrebačke županije o tom zajedničkom projektu. Dakle, provedba projekta je upravo započela na prvoj smo stepenici, ali vjerujemo da će jednako uspješno kao što je i do sada išlo od kad smo potpisali sporazum, dakle početkom ove godine, ići i daljnja izrada projektne dokumentacije kako bismo u konačnici došli do onog konačnog cilja, a to je prijava na EU fondove i izgradnja samog centra za gospodarenje otpada. Uvođenje odvojenog sustava prikupljanja otpada neće čekati izgradnju centra. Izgradnjom sortirnica uvelike bi se smanjila količina otpada koja završava na odlagalištima, a to bi već bio velik korak u uspostavi naprednog sustava gospodarenja otpadom u Zagrebu. Vijećnici grada Novske održali su još jednu sjednicu. Ona će ostati upamćena po tome što su na aktualnom satu postavljena samo dva pitanja, i to od strane oporbe. Vijećnici su također raspravljali i o izvješću o radu gradonačelnika u prvom polugodištu ove godine, kojeg su i podržali. Prvi put aktualni je sat Novljanskog vijeća trajao kraće od predviđenih sat vremena, koliko je po poslovniku o radu tamošnjeg vijeća određeno da aktualac može trajati. Pitanja su postavila tek dva vijećnika, i to iz redova oporbe. Riječ je o Željku Soldi iz redova HSP-a, te o Antonu Maruskom iz redova SDP-a. Soldu je zanimalo gdje je nestao bankomat HPB-a i što se čeka s obnovom pošte u Novskoj, a tražio je i odgovor kada će učenici iz Novske u svom gradu moći imati digitalnu akademiju. Industrijska revolucija, digitalna evolucija je na djelu,
koliko smo u korak s njime, toliko ćemo biti konkurentni, toliko ćemo biti zanimljivi svjetskome tržištu. Ono što morate znati da kao grad Novska smo apsolutno spremni i sufinancirati i omogućiti da djeca naših osnovnih škola polaze tu digitalnu akademiju. Vijećnika Maruskog zanimalo je pak je li grad Novska zainteresiran za kupnju prostora u kojem je nekada bila tvrtka Sava, te kada će u Novsku stvarno doći neki od najavljivanih investitora. Ovih dana raspisan je natječaj za kupnju još jedne parcele u poduzetničkoj zoni Novska na osnovu iskazanog interesa tvrtke iz Zagreba koja bi pokrenula metalursku proizvodnju ovdje u našoj poduzetničkoj zoni. Ovih dana imao sam razgovor sa jednim poduzetnikom iz Siska koji je također zainteresiran za ulaganje u našu poduzetničku zonu, traži 15.000 kvadrata. Novljansko je vijeće raspravljalo i o izvješću o radu gradonačelnika u prvom polugodištu ove godine, koje je na kraju podržala većina vijećnika. Većina njih podržala je treće izmjene i dopune proračuna grada Novske za ovu godinu, kojeg je pojasnila pročelnica za financije Marica Vitković. Iskazano je povećanje proračuna za 3,7% ili 3.008.046, što znači da je proračun planiran u iznosu od 84.104.262 kune. Recimo kako neke veće rasprave o rebalansu nije bilo. Vijeće je na sjednici između ostalog odlučilo i tko će ove godine dobiti nagrade grada, koje će dobitnicima biti uručene za Dan grada 18. listopada. Malobrojnost timova hitne medicinske pomoći posebno je primjetan u ruralnim područjima s malobrojnim stanovništvom. Jedan od primjera je Banovina, prostorno veliko područje s malo stanovnika koje je uglavnom starije životne dobi. Na području Sisačko-moslavačke županije prostorno jedne od najvećih hrvatskih županija, no s malim brojem i to većinom starijeg stanovništva, broj timova hitne medicinske pomoći tek je jedan od problema. Do 2016. godine Dvor je imao prvi tim, znači tim, prvi tim hitne pomoći gdje je u sastavu toga bio liječnik. Međutim, sada je činjenica ta da Dvor nema to, nego da ima, znači, tim 2 gdje nemaju liječnika u svom sastavu. 2016. i 2017. godine mislim da je županija sufinancirala to, tako da je Dvor imao, a mislim zajedno sa Dvorom i Topusko da je u istom situaciji, imali su te timove hitne pomoći broj 1. U 2018. godini je to izostalo. Mreža hitne pomoći u Sisačko-moslavačkoj županiji nije napravljena sukladno potrebama, istakao je župan Ivo Žinić, dodavši kako zbog toga svi gradovi i općine ne mogu imati tim 1. Na području Dvora i Topuskog imamo timove T2. Gdje imamo medicinske tehničare i vozače, ponekad i po dva medicinska tehničara ili medicinske sestre koje doista obavljaju taj posao jako dobro. Imao sam prilike vidjeti njihove intervencije, vrijeme dolaska je izuzetno. Za ove timove T2 županija isključivo, dakle za Dvor i Topusko, plaća troškove i oni su u iznosu preko 2.100.000 kuna. Župan je rekao kako će se pokušati iznaći rješenje kojim bi bile zadovoljene potrebe stanovništva Dvora, Topuskog i Gvozda. Ravnatelj Županijskog zavoda za hitnu medicinu ističe kako su analize pokazale mali broj izlazaka zbog hitnih intervencija na tom području. Hitna intervencija se izvodi jedanputa, to je znači onaj na što mi velimo crveni signal. Taj crveni signal izlazi svaki četvrti dan u prosjeku. A taj crveni opet signal nam je dovoljan kada izađe naša medicinska ekipa, a to je ova ekipa sa višim medicinskim tehničarom i sa srednjom stručnom spremom, koji su apsolutno opremljeni sa svim mogućim opremama koje trebamo. Naši svi auti u tim T2 timovima i u T1 timovima su identični, oprema je unutra ista. Znači, nalazi se unutra i defibrilator, i EKG, i sve oni ovoga sustave koji trebaju, i oni su obučeni da s tim rade. Fabijanić je naglasio kako je brzina, pokrivenost i stručnost timova na području županije čak i iznad europskih standarda. Bjelovarsko-bilogorska županija nastavlja s aktivnostima na najvećoj obnovi svojih škola. Župan Damir Bajs, uz prisustvo direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravka Ponoša,
potpisao je ugovor s izvođačima radova o izvođenju radova na obnovi tamošnjih osnovnih i srednjih škola te pripadajuće sportsko-rekreacijske dvorane. Bjelovarsko-bilogorska županija krenula je s intenzivnim radovima na kompletnoj obnovi Grubično-Poljske osnovne škole Ivana Nepomuka Jemeršića, srednje škole Bartola Kašića te pripadajuće sportsko-rekreacijske dvorane. Vrijednost radova procjenjuje se na nešto više od 10 milijuna kuna. Župan je napomenuo u što će se još novac uložiti kako bi učenicima škola bila što ugodnije mjesto za učenje. Kad se završi kompletna obnova škole, da će Bjelovarsko-bilogorska županija o svom trošku obnoviti ukupnost namještaja i opreme koja je vezana uz ovu školu. Zahvaljujem se svima onima koji su učestvovali u ovom projektu. Nadam se da ćemo ga uspješno privesti kraju na dobrobit i naših učenika, korisnika doma zdravlja, ali i naših nastavnika i profesora ovdje u školi. Ova škola ili ove škole su to zaslužile, vidjeli smo i po rezultatima koje ostvaruju. Direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost istaknuo je važnost energetske učinkovitosti. Energetska učinkovitost je izuzetno bitna. Nije bitna samo zbog toga što ćete imati jeftiniju struju, što ćete potrošiti manje struje, što ćete uštedjeti na grijanju i na plinu, jer to je u stvari nešto, to je alat da biste osigurali kvalitetniji život i rad u ovim prostorima. Ravnateljica osnovne škole Ivana Nepomuka Jemeršića iz Grubišnog polja pohvalila se uspjehom škole i učenika, te nadodala kako učenici u školi imaju u programu učenje mađarskog i češkog jezika. Ono što volim reći kao specifičnost naše škole je da osim njemačkog i engleskog jezika, naši učenici imaju priliku učiti i mađarski jezik i češki jezik po modelu C. 2001. godine dobili smo nagradu za najljepši kontinentalni školski vrt. Prošle godine imali smo državnog prvaka iz fizike. Brojne uspjehe ova škola zajedno sa svojim učenicima će sigurno i dalje nastaviti i nizati u novo obnovljenoj školi. Za energetsku obnovu navedenih škola iz europskih fondova osigurano je gotovo 7 milijuna kuna, dok će preostalih 4 milijuna kuna osigurati Bjelovarsko-bilogorska županija. Svjetski dan učitelja obilježava se svake godine 5. listopada u više od 100 zemalja svijeta, uključujući naravno i Hrvatsku. U Zagrebu se osim Dana učitelja obilježava i Dan učiteljskog fakulteta. Svjetski dan učitelja i Dan učiteljskog fakulteta poseban je dan za sve učitelje i nastavnike, kako bi se pokazala važnost njihovog rada. Cilj Svjetskog dana učitelja je pružiti podršku svim nastavnicima i učiteljima kako bi oni i dalje ispunjavali potrebe budućih generacija te podizali obrazovanje na razinu društvene važnosti. Danas je velik dan, danas je dan naše fakulteta, Svjetski dan učitelja. Mi svake godine sa velikim pijatetom slavimo ovaj dan i prije svega u svoje vlastito ime, u ime uprave učiteljskog fakulteta, čestitam svim prosvjetnim djelatnicima naš dan. Imamo jako puno uzvanika i zapravo nama je cilj okupiti sve one dionike u društvu koji participiraju u obrazovanju i ne samo u obrazovanju i na tržištu rada, kako bismo svi zajedno prepoznali dignitet učiteljske profesije. Zamjenica zagrebačkog gradonačelnika pridružila se ovom svečanom slavlju te istaknula na važnost ove profesije. Grad Zagreb ujedno je jedan dosta značajan poslodavac učiteljima, jer su učitelji na plaći grada Zagreba upravo oni učitelji koji u produženom boravku, a u konceptu cjelodnevne nastave, rade, žive, uče zajedno sa našim učenicima od 1. do 3. razreda osnovne škole. Učitelj je osoba koja je sasvim sigurno obilježila život svakog od nas. Mislim da nije red da se učitelja prisjetimo samo na Svjetski dan učitelja. Učiteljski fakultet svojim studentima pruža znanstveni i umjetnički rad. Naš fakultet bavi se znanošću, to je nešto što bih voljela istaknuti. Također, što se tiče umjetnosti, naš fakultet je prekrasno kreativan. Učiteljski fakultet Sveučilišta u Zagrebu izrasta u respektabilnu visokoškolsku ustanovu. Najveći broj hrvatskih učitelja ovdje je stjecao svoju izobrazbu. Učiteljski fakultet ima najdužu tradiciju učiteljskog i odgojiteljskog studija u Hrvatskoj. Krapinsko-zagorska i Primorsko-goranska županija prve su županije u Hrvatskoj koje su stekle ovu prestižnu titulu. U sklopu Dječjeg tjedna u Krapini je otkrivena ploča koja označava da je Krapinsko-zagorska županija prijatelj djece. Događanju je nazočilo 550 djece s područja cijele županije te brojni zagorski gradonačelnici i načelnici.
Županija prijatelj djece je laskava titula koju su kao prvi u Hrvatskoj dobile Primorsko-goranska i Krapinsko-zagorska županija. Otkrivanju ploče na zgradi Krapinsko-zagorske županije prisustvovalo je 550 djece uz brojne uzvanike. Znao sam da kad smo krenuli u taj projekat da ćemo mi biti ti koji će prvi ili među prvima proći taj cilj. Ova tabla je izuzetno bitna ne samo zbog table, nego to nam je na neki način potvrda da sve ono što smo radili svih ovih silnih godina, a vezano je za dječja prava, vezano je za uvjete življenja djece ovdje na području Krapinsko-zagorske županije, različiti i domaćih i europskih projekata koje radimo za dobrobit djece, da smo na dobrom putu i da radimo dobar posao. Prije samog otkrivanja ploče županije prijatelj djece održan je i sastanak s dječjim načelnicima i gradonačelnicima. I upravo ovaj današnji sastanak moj sa malim načelnicima i gradonačelnicima ili načelnicima i gradonačelnicama vam uvijek daje zapravo jedan dodatni elan, jedan dodatni napor koji morate uložiti da još stanje možete popraviti. I apsolutno nevjerojatno kako su djeca vrlo, vrlo dobro detektirali gdje mi zapravo još možemo napraviti jedan iskorak da bi se oni bolje osjećali u školi, da bi sa većim veseljem dolazili u školi. I isto tako me, ono što me je oduševilo, da su nevjerojatno dobro upoznati sa svim projektima koje županija provodi na području Krapinsko-zagorske županije. Jedna od najzaslužnijih osoba za dobivanje ove titule je Sonja Borovčak, koja je dobila i zahvalnicu Krapinsko-zagorske županije. I, to je ispunjenje jedne moje velike životne želje da naša županija bude prijatelj djece i zbog toga sam danas posebno sretna. Ne zbog sebe, nas odrasli, nego je zbog ove naše mladosti, zbog ove djece koji su danas bili ovdje. Mislim da su oni to prije svega zavrijedili, a to je velika obaveza za sve nas jer mi nismo gotovi s poslom. Krapinsko-zagorska županija puno ulaže u djecu na razne načine. Tu je poboljšanje uvjeta za rad u školama, tu su i subvencije za prijevoz učenika. Na razini Hrvatske iznos koje županije ulažu u obrazovanje je oko 35% izvornih prihoda, a u Krapinsko-zagorskoj županiji taj iznos je 43%. Slijedi pregled kratkih vijesti. Već neko vrijeme u Kutini se obnavlja krovište na zgradi gradskog kina koje djeluje pri Pučkom otvorenom učilištu Kutina. Krovište je dotrajalo, zbog toga smo išli u investiciju, dobili smo sredstva od Ministarstva kulture djelomično. Većinski smo isto se pokrili sredstvima grada, objavili naravno bagatelnu nabavu i krenuli sa radovima. Radovi su kao što vidite sad pred završetkom i oni su otprilike u iznosu oko 370.000 kuna, znači velika investicija. S obnovom krovišta više se neće događati da u kinodvorani gdje su postavljene i nove stolice prolazi voda. Obnova krova na zgradi kina tako će joj dati novi sjaj, dok ne dođe na red za energetsku obnovu. U organizaciji zavičajnog društva Sveti Josip iz Cerija Letovaničkog i iz turističke zajednice općina Lekenik u ponedjeljak 8. listopada bit će održana cerska kestenijada i gljivijada. Okupljanje ljubitelja kestena i gljiva bit će od 9.30 kod stare škole u Ceriju Latovaničkom, odakle se kreće organizirani obilazak u šumu u berbu kestena i gljiva. Povratak iz berbe planiran je za podne, a kestenijada i gljivijada bit će prigoda za predstavljanje lokalnih OPG-a i udruga sa svojim proizvodima. Nakon pregleda ubranih gljiva najavljeno je pripravljanje gljivarskog kotlića, kao i degustacija tartufa, kojih se također može pronaći u šumama ovog kraja. Ono što je u vrtu ubrano tijekom ljeta, spremljeno je za zimnicu. Zima je duga, stoga domaćih autohtonih proizvoda nikada dosta. S ciljem poticanja proizvodnje, prodaje i zaštite poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, na glavnom zagrebačkom trgu otvorena je manifestacija Sajam zimnice i autohtonih proizvoda, na kojem izlaže više od 100 proizvođača obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Manifestaciju već četvrtu godinu zaredom organiziraju Ministarstvo poljoprivrede i Grad Zagreb, a domaće delicije posjetitelji mogu kupiti sve do nedjelje. Ministarstvo poljoprivrede i Grad Zagreb po četvrti put organiziraju sajam zimnice i autohtonih proizvoda. Glavni zagrebački trg tako su preplavili štandovi domaćih proizvoda više od 100 izlagača iz cijele Hrvatske. Na sajmu su predstavljeni proizvodi čiji je naziv zaštićen ili u postupku zaštite oznakom izvornosti i oznakom zemljopisnog podrijetla u Republici Hrvatskoj i u Europskoj uniji. Trenutno ih imamo 19,
koji su zaštićeni oznakama izvornosti i oznakama zemljopisnog podrijetla. Ove druge proizvode koje smo uključili na sajam su naši tradicionalni proizvodi, proizvodi zimnice, to je kiseljeno povrće, nešto voća i na taj način isto tako pomažemo i OPG-ovima, poljoprivrednim gospodarstvima i drugima koji su u sustavu poljoprivrede da plasiraju te proizvode na tržište grada Zagreba. Pozivam sve sugrađane kojima se ne da zafrkavati, a imaju peneze, ne da se zafrkavati, da to sami rade, da kupe ovdje. Sve od kiseline, ajvar, sve za zimnicu, jer ide brzo i 29. ide 11. mjesec, dolazi zima i kupimo, opskrbimo se sa pravim stvarima iz cijele Hrvatske. No Zagrepčane nije bilo potrebno posebno pozivati na ovaj sajam, budući da je trg vrvio građanima koji su pohrlili po provjerenu kvalitetu domaćih proizvoda tradicionalnih specijaliteta. Osim domaćeg ajvara i ukiseljenog i sušenog povrća, tražio se domaći med, dalmatinski pršut, sok od aronije, razni pekmezi i sve druge delicije Slavonije, Istre, Like i Dalmacije koje se mogu naći na ovom sajmu. Proizvodimo, kao što vidite, imamo pršut, pancetu, buđolu, čak imamo i pancetu od divlje crne svinje, kao i buđolu njihovu, pečenicu. Mi dalmatinci, bar normalno, najviše hvalimo svoj dalmatinski pršut, jer bez bure i soli ne bi bilo ništa od pršuta. Kroz ovakve, ali i druge edukativne manifestacije, Ministarstvo poljoprivrede želi potaknuti proizvodnju, prodaju i zaštitu poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda koji svojim dokazanom kvalitetom polako postaju konkurentan, prepoznatljiv i tražen proizvod na domaćem i vanjskom tržištu. Tradicionalna manifestacija Kesteni i Portugizec održat će se ove subote na Bundeku. Svi posjetitelji moći će dobiti besplatne kestene i kušati domaći Portugizec. Ali za vrijeme trajanja te manifestacije održat će se i Međunarodni dan zaštite životinja, gdje će udruge za zaštitu životinja na južnoj strani Bundeka prezentirati svoj rad građanima. Manifestacija Kesteni Portugizec organizira kulturno-umjetničko društvo Prepuštovec uz pokroviteljstvo grada Zagreba i u suradnji s kestenjarima i proizvođačima Portugizca s područja grada Zagreba i Zagrebačke županije. Portugizec je mlado vino s nižim postotkom alkohola i ukupnom kiselkošću koje se odlično sljubljuje s jelima od mesa te sa zrelim sirevima, ali i pečenim kestenima. Ove godine manifestacija se održava na Zagrebačkom jezeru Bundek, gdje će svim posjetiteljima podijeliti pečeni kesteni. Inače, kestenjadu organiziramo koncem mjeseca kad se slavi Svjetski dan jabuka 20. listopada. Ove godine se ranije, ali će ipak biti i naši jabučari koji će naše domaće jabuke moći će ponuditi građanima i svim posjetiteljima ove manifestacije, a uz jabuke i sokove, vinski ili jabučni ocat ide u sto. Za sve posjetitelje će biti velika ponuda vina koju će moći probati. Našim sugrađanima, ali i svim dragim gostima, ponudit ćemo spektar naših vina, a i moštova ovih svježih iz ovogodišnje berbe koja je bila zaista dobra i nadamo se da će biti dobra vina. Osim manifestacije Kestena i Portugizeca, na južnoj strani jezera Bundek održat će se 16. Međunarodni dan zaštite životinja, koji se prvi puta počeo obilježavati 1931. godine tijekom konvencije ekologa u Firenci, a njegov cilj bio upozoriti na probleme ugroženih vrsta životinja. Manifestaciju organizira grad Zagreb u suradnji s udrugama za zaštitu životinja koje djeluju u gradu Zagrebu. Bit će predivno, pripremljen je prekrasan program, već 4 puta za redom VG piknik, koncert gazdi i naravno brojne udruge od Future, Mreže za zaštitu životinja i svih drugih će biti tamo predstavljene. Mi kao ustanova Zoološki vrt grada Zagreba, koji u svojem sastavu ima Zoološki vrt, Azilu Dumovcu i Životinski kutak, pripremili smo u dva smjera jedan edukativan i zabavan program kako bismo kroz tu zabavu i djelovali na građane. Zagrebački gradonačelnik pozvao je građane da dođu na Bundek i dobro se zabave. Ja samo želim pozvati naše sugrađane da u subotu 6. listopada u što većem broju se odazovu ovdje na Bundek. Biće kestena, pušit će se kesteni, bit će pravog Portugizca. Oni koji popiju više od pola litre neka idu tramvajem ili taksijem, a oni koji popiju manje neka polako voze. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.